Dobar dan i dobrodošli. Danas par riječi o kolorističkoj i atmosferskoj perspektivi. Na našim umjetničkim djelima često želimo zavarati oko da vidi ono čega nema. U ovom slučaju bojama želimo postići iluziju dubine prostora. Pogledajmo kako to izgleda na nekoliko jednostavnih primjera krajolika. Krenimo s kolorističkom perspektivom. Vidimo drvo i brijeg crvene boje. To je prvi prostorni plan, odnosno ono što nam treba djelovati najbliže. Koristio sam crvenu kao očiti primjer tople boje. Dodajem još jedan brijeg, narančasti, boja koja djeluje malo manje topla od crvene. To je drugi plan, primjećujemo da je drvo manje. Dodajem treći plan, zelena boja, hladnija od narančaste i crvene i drvo je još manje. Primjećujemo prekrivanje oblika. Crveno drvo u prvom planu dijelom prekriva zeleno drvo u trećem planu. Takve stvari nam također sugeriraju određenu dubinu prostora, pošto očekujemo da između predmeta koji zaklanja i onoga koji je zaklonjen postoji određeni razmak, odnosno prostor. Kada stignemo do trećeg plana, već bi trebali primjećivati određenu iluziju dubine prostora. Novi prostorni plan, ljubičasta. Boja je hladnija od svih boja koje smo koristili prije. Drvo je još manje. Dodajem još jedan plan, tamnija plava i još dva manja stabla. Zadnji plan, svjetlija plava i 4 drvca. Što smo u biti radili? U ovom primjeru kolorističke perspektive podijelili smo sliku na prostorne planove. Svaka boja predstavlja jedan prostorni plan. Svaki sljedeći plan bi trebao djelovati dalje od onoga prije. Ne moramo započeti crvenom. Bitno je samo da svaki sljedeći plan bude u boji koja je hladnija od onog prije. U svakom sljedećem veličina se smanjuje i smanjuje se količina detalja. Oponašamo prirodu. U prirodi udaljenije stvari djeluju hladnije, manje i oko registrira manje detalja. Sad pogledamo na istom primjeru što je atmosferska perspektiva. Krenimo jednostavno. Veličine se smanjuju, detalji su manje vidljivi. Što je s bojom? Boja je manje intenzivna. Svaki sljedeći plan djeluje više blijed. Ako slikamo, svaki sljedeći plan riješimo bojom ili bojama koje miješamo sa sve više i više bijele i jako malo crne, ali stvarno jako malo crne. Još je Leonardo pisao o tome da udaljene stvari djeluju maglovito. Gubi se intenzitet boje i to je ono što vidimo na ovom primjeru. Ovaj put sam koristio plavu. Pogledajmo još nekoliko primjera. Sve funkcionira na isti način bez obzira koju boju ili boje koristili. Ako želimo na svojoj slici primijeniti načela atmosferske perspektive, nije nužno koristiti samo jednu boju. Na ovom primjeru svaki sljedeći prostorni plan je u drugoj boji. Svaka boja je manje intenzivna od one prije i naravno veličine se smanjuju i manje vidimo detalje. Kombinacijom svega toga postižemo iluziju dubine prostora. Sada znamo što su koloristička i atmosferska perspektiva. Puno puta na slikama umjetnici kombiniraju jedno i drugo. Pogledajmo primjer. Svaki sljedeći prostorni plan je izveden hladnijom i manje intenzivnom bojom. Veličina je relativna. Možda baš u prvom planu raste malo drvce, a u zadnjem planu veliki hrast, ali u ovim primjerima smo pretpostavili da je svako drvo jednako veliko da bi nam principi perspektive bili razumljiviji. Kako se povećava udaljenost od nas do nekog objekta, smanjuje se količina detalja koje oko registrira. Na primjer, na drvetu koje nam je jako blizu vidimo teksturu kore, svaki pojedinačni list, svaku grančicu. Ako je drvo dovoljno daleko, više ne vidimo listove, vidimo samo osnovni oblik krošnje i stabla. Znači, ako crtamo ili slikamo udaljeni predmet, ne radimo ga toliko detaljno kao ono što nam se nalazi blizu. Još jedan mali savjet. Izbjegavajte oštre rubove za prikazivanje udaljenih predmeta. Oko ne registrira oštre rubove u daljini. Ako, na primjer, slikamo udaljeni predmet s oštrim rubovima, time rušimo iluziju udaljenosti, odnosno dubine prostora.
Kod ovakvih vježbi često pitanje je koliko prostornih planova mora biti na slici. Teoretski bi se mogli provući samo sa 2, ali tu baš ne bi vidjeli neku dubinu prostora. Rekao bih najmanje 3. Nešto što nam je najbliže je prvi plan, nešto najdalje treći plan i ostaje nam drugi plan, ono sve između. Ali u ovom slučaju više je bolje. Znači radimo 3 plana ili više. Ovakve jednostavne primjere možemo vježbati kolaž papirom. Sad kada znamo kako to funkcionira teoretski, u sljedećoj lekciji pogledajmo kako to izvesti u praksi. I kao i uvijek, opustimo se, budimo kreativni, bit će sve ok. Sretno!